Večeras u Dnevniku donosimo. Razorna tuča koja je pred dva dana pogodila središnju Hrvatsku nije štedila ni Slunske Moravce, selo kraj Skakavca. Na Borlinu održana javna tribina. Predstavnici Vika objasnili mještanima što će se to događati na njihovom području. Među dobitnicima plakete grada Karlovca su i Tigrovi. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Zbog posljedica nevremena koje je u srijedu poslijepodne zadesilo dio Karlovačke županije, sve vatrogasne ekipe bile su na terenu. Županijski vatrogasni centar Karlovac zaprimio je više od 200 poziva. Na području Karlovca, Ribnika i Žakanja angažirano je bilo ukupno 187 vatrogasaca i 47 vatrogasnih vozila. Na području Karlovca i Žakanja posljedice nevremena sanirali su vatrogasci s navedenog područja, dok su na području Ribnika bile angažirane dodatne snage s područja Ogulina, Ozlja, Dugerese, Barilovića, Bosiljeva, Kamanja, Netretića i Draganića. Najčešće intervencije ticale su se sanacije krovišta na oštećenim objektima. Od jučer oko 4 sata kada su započele aktivnosti vatrogasnih snaga, mi smo do danas zaprimili preko 200 dojava, što direktno od građana, što izvidom na terenu na kojima aktivno radimo tijekom jučerašnjeg dana do kasnih večernjih sati i od ranih jutarnjih sati. Danas, tijekom dana ćemo uspostaviti onaj brzu pomoć, odnosno pristup svim objektima, osigurati prometnice da budu sigurne za prolaz, a i da se pruži nužna pomoć stanovništvu na način da dodjeljujemo same oblike zaštite, to su cerade ili najlon, kojima se pokrivaju stambeni objekti, gospodarski objekti i konkretno pružanje pomoći na pokrivanju nekakvih oštećenja koja se mogu sanirati brzim aktivnostima. Uz vatrogasce, djelatnike cesta, HGSS-a i ostale hitne službe na terenu su neumorno radili i radnici zelenila. Vjetar je drveća čupao iz korijena, a pune ruke posla imali su od 18. srpnja. Dva dana smo imali sanacije i dva dana su bile štete. Znači, prvi dan je bio na večer 18. Tada smo imali izvalu divlje kestena u Primorskoj ulici, na Foginovom kupalištu i na Hrvatskom domu. To smo radili u večernjim satima od 10 do 12 sati. I onda je došao 19. drugi dan kada smo imali stvarno, da ne kažem dar mar, na zelenim površinama. Intenzivno je ekipe su naše bile prvi dan odmah popodne, 5 sati. Su radili, čistili su ono što je bilo najintenzivnije, odnosno najopasnije, gdje su bile preprečene ceste i nogostupi, tako da smo imali uklanjanje stabla u Vlatka Mačeka kod Elektre, dva stabla smo tamo imali, zatim je krenulo se dalje na šetalište Franje Tuđmana gdje je stvarno velika šteta. Prema riječima Gordane Purgar, jučer je 27 radnika zelenila bilo na terenu. 14 stabala je izvaljeno, a njih 24 ima znatna oštećenja. Purgar je uputila i poseban apel građanima. Parkovi danas nikako nisu sigurno mjesto za opuštanje. Svakako molimo naše sugrađane da pripaze, da se ne šetaju po tim dijelovima gdje je bilo lomova, jer još uvijek ima zakinutih grana u korošnjama koje mi mičemo, međutim, evo, ne može se sve odjednom riješiti. Razorna tuča koja je pred dva dana pogodila središnju Hrvatsku nije štedila ni Slunske Moravce, selo kraj Skakavca, gdje smo posjetili obitelj Šimatić koja broji velike štete na svom imanju. Jako nevrijeme zahvatilo je pred dva dana u popodnevnim satima dio Karlovačke županije i prouzročilo velike štete. Materijalna šteta tek će se procijeniti, a nastala su velika oštećenja na prometnicama u vidu srušenih stabala, koje je jak vjetar na pojedinim mjestima čupao iz korijena te uništenih krovova. Mnogo ljudi je pritrpilo ogromnu štetu, a među njima je i obitelj Šimatić koju smo posjetili na adresi Slunski Moravci 15. Tako veliko nevrijeme došlo da je nastradalo sa tri auta šajbe, polupalo auta na šajbama. Njih je udubilo krov na svincu, na garaži, na senicima.
sve to ništa na put i odnesla voda, tako da to sve totalno smo oštećeni. Evo, nam možete reći šta se tiče kuće, znači to je relativno novi krov, novija stolarija, to je sve oštećeno? Krov, limeni krov je, ali se pozna udubine, ono kako tuča, znate, je udarala pa ga i ko auta, ko krov od auta izbita perla. Ulaz na vrate probušilo ovdje na ulazu. To su padale komadi kao šaka, kao da neko ih ovako bacao. To je bila katastrofa. Tuča je u 5 minuta uspjela uništiti sve. Jeste otprilike procjenjivali štetu? Što mislite o kojem iznosu? Ne znam, ne. Zaista ne znam. Ja sam uzač, nisam limar. Neko bi trebao doći da ako bi... Molio bi da neko dođe da nas pomogne. Koliko toliko, ja sa ljudima čuo. Ja već nešto jesam ovu šupu ovdje gdje su ovce, to sam pokrio sam. Danas ja žena, ono što me poslala ovu gore, malo mi je visoko, ali nisam ja više 15 godina da bi se penio po tim krovima. Neka pomoć u nekoj dizalici ili nečemu, da ne znam, ne znam kaj napraviti. Kolika je šteta još ne mogu ni procijeniti, a kako kažu nisu u mogućnosti sami sve sanirati. No nažalost pomoći za sad nisu imali ni od koga. Ne, ja sam zvao 112 jučer, zvao sam vatrogasno društvo Skakovac, vatrogasno društvo Brođani, kao je u sklopu mjesnog obora Skakovac, mjesni obor Skakovac, niko se ne javlja. Svi su zauzeti od ovog mjesnog obora, nažalost, već 5 godina nismo dobili ni jedan kamerčić na put. Ništa živo, kao da ne postojimo. Tu sami kad dođe velike kiše, onda put odnese, imam sam neku dasku na traktoru, pa to onda sami planamo da moramo prolaziti. To je, ima tu putevi 3 puta u sunskim mracima, ni ja nije dobio kamena jednog kamenčića, to sami se održavamo puteve kao u doba druga Tita. Već sada se čini kako se radi o golemim iznosima u saniranju štete. I ne radi se tu samo o materijalnoj šteti. Ovi ljudi su uznemireni, ostali su bez nasada, vrtova, uništena im je imovina. No ono što bi im djelomice moglo pomoći je proglašenje stanja elementarne nepogode u razdoblju koje slijedi. Prisjetimo se kako je u srijedu bilo na području Lipnika, gdje nema kuće koja nije pretrpjela znatna oštećenja. Porazgovarali smo s očajnim mještanima. Ovakvo nevrijeme ne pamte. Biserka Dukovčić očajna je jer sve što su stvarali nestalo je u 5 minuta. Pogodila nas je velika elementarna nepogoda. Sve nam je razbilo, ovo je od mojih roditelja. Znači nemamo više ništa, ni vrta, ni usjeva, znači sve što smo imali izgubili smo, a na žalost sve krovove. Znači u kuću nam curi, tražimo ljude dobre volje i da nam malo pomognu, bilo na koji bilo način. Jer roditelji moji nemaju od kuda, a nemam ni ja. U Lipniku dakle nema kuće koja nije oštećena, a nastradao je i krov crkve koji je u obnovi. Na intervencije dežurnih službi se čekalo. Cijelo selo je nastradalo, da niko nas još nije obišao, niti nas nije pitao za pomoć. Jeste li zvali službe dežurne? Zvali smo, ali niko se ne javlja. Nevrijeme je i u Ribniku uzrokovalo ogromnu štetu. Donosimo snimke iz zraka. Mali izbori iz ožujka ove godine iznjedrili su nova vijeća gradskih četvrti i mjesnih odbora. Nakon konstituiranja i prvih mjeseci vođenja odbora došlo je vrijeme za prve izvještaje. Tako su iz stranke Možemo predstavili plan za naredni 4-godišnji mandat. Dobriša Adamec, koordinator Karlovačkog Možemo, iznio je nedostatke te naglasio kako je transparentnost rada koju su oni isticali kao potrebnu u svojoj predizbornoj kampanji i dalje na nezavidnoj razini. Ono čemu se puno pričali, aplikacija Popravi me, znači aplikacija za prijavu komunalnih problema koju tražimo, ono, tko smo ušli u vijeće tražimo i ne znam, prije godinu dana je rečeno da je ona u nekoj skoro pa gotova, pa u testnoj fazi. Znači aplikaciju Popravi me trenutno mogu koristiti samo predsjednici gradskog vijeća. Mislim da je gradskog vijeća, predsjednici gradske četvrti. Pa,
Mislim da je to ono, ne znam, totalno ono, ignoriranje pameti. Mislim, ta aplikacija mora biti dostupna svim građanima, a ako je sada u testnoj fazi, ovo držanje u tom uskom krugu provjerenih stranačkih ljudi je smiješno. Na Borlinu je održana javna tribina. Stručni predstavnici VIK-a došli su objasniti mještanima što će se to događati na njihovom području, a kako je sve osmišljeno i zašto se projekt provodi, donosimo u prilogu. Mjesni odbor Borlin održao je javnu tribinu za stanovnike na kojoj se raspravljalo o projektu rekonstrukcije vodoopskrbne kanalizacijske i mreže površinske odvodnje ulice Mirka Seljana. Kako bi se mještanima bolje opisala situacija, a i sami projekt, mjesni odbor pozvao je stručne predstavnike VIK-a Karlovac. Pa, pošto imamo više projekata koji će se raditi na Borlinu, a već kad smo i preuzimali vlast na Borlinu, rekli smo da želimo da ljudi budu upućeni apsolutno u sve. I mi sad želimo napraviti jednu tribinu jer dolazi projekat rekonstrukcije vodovoda i kanalizacije u ulici Mirka Seljana. Pa prema tome, ne znam i to ne mogu ja objasniti, pa smo upravo i toga zvali ljude iz vodovoda i kanalizacije koji će doći, koji će prezentirati cijeli projekat. Nadalje, ono što mene interesira u tome svemu, ja bih volio vidjeti neki hodogram radova, da čisto da znamo šta će se događati, kad će se događati i da se ljudi znaju pripremiti. To nam je dosta bitno. Što se tiče samih radova u ulici Mirka Seljana, zasigurno će se priključiti kuće s prvog dijela ulice, a u cilju im je spojiti kuće na kanalizaciju, kako se mještani ne bi morali služiti septičkim jamama. Zatim će se odvijati potpuna rekonstrukcija vodovodne mreže, jer, kako kaže predsjednik, doživjeli su mnogo puknuća cijevi. Ovaj projekt vrlo je bitan za sve mještane Borlina. Pa sve nam je važno. Mi želimo kompletnu rekonstrukciju ne samo ulice Mirka Seljana, već je naš cilj da kasnije krenemo i dalje. Znači, želimo sve ulice, jer godinama stvarno nije to bilo već rekonstruirano i popravljeno. I trenutačno baš što nam je trn u oku, nam je ulica Stjepana Seljana, koja je stvarno uništena prilikom izrade DC6. A da ne pričam sad, to je samo sloj asfalta. A ispod asfalta te cijevi nisu mijenjene sigurno 40 godina, ako ne i više. To je vrijeme da se promijeni. Osim razgovora o planovima za rekonstrukcije, mještani su mogli pokrenuti i svoje teme pod stavkom razno, a jedno od pokrenutih bile su i pohvale za DVD Jelsa koji je pomogao pri otklanjanju štete nakon olujnog nevremena. Pokušali smo izaći ljudima u susret koliko možemo i ovim putem sam želim zahvaliti dečkima iz DVD Jelsa, jer su stvarno su me nazvali, izlazili su na teren kom je trebalo ukloniti neko drvo koje je ugrožavalo kuću, nešto ukloniti, maknuti, stvarno su bili odmah na telefonu i dolazili su ovdje. Mještani su mogli pokrenuti i mnoga druga pitanja, no najbitnije im je bilo saznati tijek radova na ulici Mirka Seljana, a od predstavnika VIK-a to su i dobili, zajedno sa detaljnim objašnjenjima kako će se radovi provoditi i koji im je cilj. Mjesnome je odboru naravno ovo samo jedan od projekata u renovaciji vodovodne i kanalizacijske mreže koji pokreće, te se nadaju kako će se uspjeti na Borlinu u cijelosti prestati koristiti septičke jame, te će svi imati kanalizacijske odvode. Grad Karlovac je i ove godine dodijelio javna priznanja, a među dobitnicima plakete grada Karlovca su i tigrovi. Kako bi saznali više o njima, razgovarali smo s predsjednikom udruge Ivanom Knezovićem. Više o udruzi u prilogu Tina Mateše. Tigrovi su udruga ratnih veterana i pripadnika gardijske postrojbe, osnovana 2017. godine na prostoru Karlovačke županije. Funkcioniraju putem druženja na kojima je cilj pomoću razgovora doći do rješenja raznih problema te kvalitetno provesti vrijeme u društvu kolega branitelja. Glavni cilj udruga je pomoći onima kojima je potrebno, a takvi se često nalaze i u samoj udruzi. Putem razgovora se uočavaju problemi te se zajedničkim radom nastoji naći optimalno rješenje. Uvijek se govori udruge su za ovo, udruge su ono izvlače novce, ne rade ništa, međutim udruge rade. Rade tigrovi, radi druge udruge. Ali ja govorim za tigrove i mi na ponos radimo, borimo se, kako smo se borili u ratu, tako se borimo da udruga živi, da udruga radi. I evo, zbilja ima nas 110 članova s ima. Rastemo, što se kaže, svakog dana, ali rastemo zato što radimo. Nas se vidi i prepoznatljivi smo i tako ćemo i dalje. Tema rata često je neizbježna, tako da se takve teme nastoje izbjeći barem unutar druženja, jer svako ima iskustva koja su drugačijeg intenziteta. Ipak, tigrovi imaju izložbe na kojima prikazuju slike iz rata, te predavanje u školama gdje prenose svoja iskustva mlađim generacijama. Knezović se dotakao i oskudnog vremena posvećenom domovinskom ratu u školstvu. Ja se neću petljati da li trebalo ovako ili onako, postoje ljudi koji to mogu odraditi,
ali da mi nemamo u školi po 10 sati povijesti iz Domovinskog rata, to je žalostno. Da mi kroz 1-2 sata to odradimo. Pa to je ništa. Ovo su sve dečki ratnici koji imaju svoje obitelji i da oni svoje djeci ne govore, vjerujte mi, jako bi se malo znalo. Ja se nadam da će to promijeniti, a ko će to napraviti, sad to neka gore vlast odredi. Osim prepoznavanja od ostalih udruga i grada, Tigrovima nisu strani ni sportski uspjesi. Naime, Tigrovi su u nogometu dvostruki prvaci Hrvatske u kategoriji branitelja, te ga vole igrati međusobno, iako, kako kaže Knizović, godine čine svoje. Kao veliki problem udruga se ističe pronalazak prostora. Tigrovi su s pomoć grada pronašli svoj sadašnji prostor koji će im biti dostupan do 2027. godine. Prostor nije savršen, ali oni su zahvalni na njemu, te ga zajedničkim radom uređuju, pri tome stvarajući zdravu atmosferu za druženje. A nama treba prostor za razgovor da bi prepoznali probleme branitelja. Jer kao ovakvim druženjima ti prepoznaš da li ima neko problem, da li je to obiteljski, da li je sa ulicom, da li je sam sa sobom i na taj način mu pokušaš pomoći. Znači, jedan život ako spasimo kroz takvu priču, puno smo napravili. Jer branitelj jako puno mladi umira. Djelovanje udruge Tigrova je prepoznato od strane grada, te im je stoga dodijeljena plaketa kao znak priznanja. Time se samo nadodaje kolekciji priznanja od ostalih udruga, no ova će im plaketa zasigurno posebno značiti. Ova udruga poštenih, čvrstih, odlučnih i hrabrih branitelja, kako ih opisuje Knizović, zasigurno će ostati zapamćena zbog djelovanja ne samo u ratu, već i činova dobrote poslije rata. I urar Ivan Kralj jedan je od ovogodišnjih dobitnika plakete grada Karlovca. Iako je u mirovini, raditi nije prestao. Ljubav prema satovima motivira ga da svaki dan radi po 4 sata, marljivo popravljajući satove. 1960. godine prošlog stoljeća počeo je učiti zanat. Radio je u Njemačkoj i Švicarskoj kako bi se dodatno obrazovao u urarskoj profesiji. Vratio se u Karlovac, otvorio obrt i uspješno poslovao. Tada je, kako kaže, posao cvao. Danas je sasvim drugačija priča. Danas ima slabo posla i jasno se osjeća da ovakvi obrti više nemaju budućnost. Pa bilo puno jače nego sada. Ja kad se vratio iz Njemačke, 75. godine, bilo 12 urara u Karlovcu. Sad nas ima još, sad bez mene, ja sam u mirovini, sad nas ima još troje, sin moj, još dvojice. I svi ste imali posla tada? Svi smo imali posla, nismo mogli napraviti. Ja sam vam posle 3 mjeseca kad se vratio iz Njemačke, imao 2 urara u Zagrebu koji su radili za mene na Sici, tu sam imao radnika u dućanu za posao. Ono što je po njemu najvažnije, posao se treba voljeti da bi se u njemu uspjelo. Ja strašno volim taj posao. Meni ništa nije bilo teško, ni ostati po noći raditi kad je bilo posla, da bi ujutro mušterija došla, bila zadovoljna. Da, ja sam, za mene to je jedan dio, evo ja imam sada 78 godina, 57 godina staža i ja još radim na 4 sata, tako da to morate voliti ili, i onda možete uspjeti ako volite posao, inače ne. Karlovčani i ove godine mogu posjetiti knjižnicu na plaži na Foginovom kupalištu. Svakog petka u razdoblju od 14. srpnja do 18. kolovoza od 9 do 13 sati bibliokombi gradske knjižnice Ivana Gorana Kovačića parkiran je na najpopularnijem karlovačkom kupalištu. Svaki petak na Foginovom kupalištu u Karlovcu posjetiteljima će biti dostupna knjižnica na plaži. Na najpopularnijem karlovačkom kupalištu u razdoblju od 9 do 13 sati stati će famozni bibliobus, u kojem posjetitelji mogu očekivati usluge normalne knjižnice zajedno sa pejzažnim ugođajem. Bibliobus, inače rezultat projekta Čitanje je važno, uključuje nas snažno, pruža usluge pokretne knjižnice, pri tome omogućujući svim građanima sudjelovanje u kulturi. Fokus je posebno stavljen na one društvene skupine koje su najizloženije riziku socijalne isključenosti, a to uključuje djecu i mlade, osobe starije od 54 godine, te osobe sa invaliditetom. Više o knjižnici i njenoj aktivnosti priča nam je Robert Badovinac, knjižničar gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić. Ima posjetitelja, znači, po jednom dolasku, znači, na Foginovo kupalište, jedno 30-35 članova iskoristi, znači, ovu dobru priliku da se besplatno učlani ili obnovi svoje članstvo i da posudi normalno knjige koje ga zanimaju. Knjižnica na plaži posebno interesantna za djecu, koja svaki dan u knjižnicama posuđuju knjige karakteristične za svoju dobnu skupinu. Kako navodi Badovinac, interes djece varira od slikovnica i lektira
romana i priča zabavnog sadržaja. Jedan od glavnih ciljeva knjižnice na plaži je dodatno zainteresirati ljude za čitanje. To je i bio poticaj da se i pokrene ovaj projekt još 2016. godine kao pilot projekt. Inače, nastavili smo svih ovih godina, vidjelo se da ima zainteresiranih za ovaj vid, znači čitanja, ajmo reći doslovno knjižnice na plaži i čitanje na plaži uz dobru zabavu na Foginovu. Ovo nije posljednji projekt gradske knjižnice, te se bliže projekti oko kojih također vrijedi biti uzbuđen. Planovi uključuju razne radionice te korištenje bibliobusa za promicanje kulturnog rasta. Evo sad, znači, najnoviji projekt, došao nam je, znači, bibliobus, očekujemo, znači, njegovo uskoro oslikavanje, a sa početkom školske godine kreće na teren, znači prva njegova destinacija bit će osnovna škola u Cetingradu. A znači i tijekom cijelog ljeta, znači možete normalno posjetiti naše đačke ljetne dane tradicionalne. Biće tu radionice šaha, robotike, za svakoga po nešto. Znači osnovnoškolci će imati zabavu i moći će pronaći zabavu da slobodno vrijeme provedu u gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić. Projekt Knjižnice na plaži pruža stanovnicima mogućnost kulturnog uzdizanja, te je zasigurno prava poslastica za sve knjigoljubce koji bijeg od vrućine traže uzrije. Gradski Crveni križ redovito provodi akcije darivanja krvi. Ljetni mjeseci poznati su po nestašicama krvi zbog povećanog broja prometnih nesreća, pa iz Crvenog križa mole sve koji su u mogućnosti da se odazovu akciji. Hrvatski Crveni križ utemeljitelj je dobrovoljnog davanja krvi u Republici Hrvatskoj. Promiče, organizira i provodi akcije te okuplja davatelje. Redovito dodjeljuje priznanja sukladno pravilniku o priznanjima Hrvatskog Crvenog križa u svrhu društvenog vrednovanja davatelja krvi, vodi brigu i evidenciju o davateljima krvi te izdaje potrebne potvrde. Ovog tjedna u Karlovcu su odrađene 4 akcije darivanja krvi. Prva se provela u Policijskoj upravi Karlovačkoj, druga u HV Kamensko, a treća jučer i danas u prostorijama Crvenog križa. U 3 dana 151 darivatelj dao je krv. Je li vam ovo prvi put da darujete krv? A nije, već sam dao mi 62. put da dajem krv. Kakav je osjećaj biti darivatelj? Pa nekako, ne znam, poseban čovjek, drugačije se osjeća, ono, ima, drugačije se živi, to je kao stil života. Počinje se malo bolje živjeti. Zdravi ste skroz. Godišnje se u organizaciji društava Hrvatskog Crvenog križa prikupi oko 160 tisuća doza krvi, što iznosi 3,5 davanja na 100 stanovnika. Sjećate li se možda kad ste prvi put darivali krv? A sjećam, da. Kolega me nagovorio, kaže, ja dajem krv, ja sam tu za krv iz uprave, ajde ideš sam dat krv, jedan put daš, dva put i onda ti to uđe u naviku, u krv. Ti uđe davanje krvi i tako se živi. Koliko ste otprilike godina tad imali? Ajmo, ne znam. Sad imam 58, znači neki, recimo, 40. Dan dobrovoljnih davatelja krvi u Republici Hrvatskoj obilježava se 25. listopada. Na taj je dan 1953. godine u Željezari Sisak provedena prva akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Hrvatskog Crvenog križa utemeljena na osnovnim načelima dobrovoljnog davanja krvi. Daruj krv dobrovoljno, besplatno, solidarno i anonimno. Mislite li da mladi imaju taj neki potencijal, da oni su svjesni toga da bi i oni mogli darivati krv? Pa mislim da imaju, jer ovdje kad dođem vidim da ima mladih ljudi. Vidi se da ih ima, pa znači da ih ima. Jeste li zadovoljni medicinskom službom? Jesam. Na svu sreću ne treba mi tako jako puno doktori, pa sam zadovoljan. S ciljem podizanja javne svijesti o potrebi za sigurnom krvi i krvnim pripravcima, te kao znak zahvalnosti dobrovoljnim davateljima krvi na njihovom daru života, 14. lipnja proglašen je Svjetskim danom davatelja krvi. Samodostatnost opskrbe zdravstva krvlju i krvnim pripravcima za svaku zemlju je neprocjenjivo nacionalno bogatstvo, a u određenom trenutku i strateški materijal. A je li vam ovo prvi put da darujete krv? Nije. Koji put je? 27. Kako se osjećate kada znate da možete nekome pomoći? Pa jako dobro. Ljetni mjeseci poznati su po nestašicama krvi zbog povećanog broja prometnih nesreća, pa iz Crvenog križa mole sve koji su u mogućnosti, prije svega zdravstveno, da se odazovu ovoj akciji, ali i na onima koje tek slijede. Mjesecima smo svjedoci porasta cijena prehrambenih artikala, a tijekom ljetnih mjeseci cijene na obalama, rijeka i mora drastično rastu. Naša ekipa posjetila je dugoreška kupališta i istražila što ljudi najčešće konzumiraju i brine li ih porast cijena.
S početkom nove godine naša je zemlja postala članicom Schengena. Rekli smo doviđenja hrvatskoj kuni i prihvatili euro kao službenu valutu plaćanja. Kao i očekivano, cijene gotovo svega na tržištu vrtoglavo su porasle, a posebno se to vidi tijekom ljetnih mjeseci na obalama rijeka i mora. Mnoge je zabrinula visoka cijena kuglice sladoleda, pa kupuju supstitute u lokalnim trgovinama. Neki u tome ne vide ništa strašno i svjesni su porasta cijena, što im je sasvim prihvatljivo. Posjetili smo dugoreška kupališta i pitali kupače osjete li porast cijena. Pa ne znam, sad smo bili tamo u kafiću na Cugi, nije da toliko čak i gledamo na to, ali da je poskupilo je, ali mislim, sve ide gore, tako da ne znam, i tim ugostiteljima treba izaći nekako ono u susret, mislim, držiš nešto, moraš podići te cijene ako sve drugo skuplje i ovo je, tako da mislim da bi se ljudi trebali malo manje zamarati oko toga, a više družiti i uživati u ovome što imamo ovdje. Ja. S kojom vrstom pića se najviše voliš raskladiti? Pa, mislim da je dobar gemišt, piva, ne znam, nekakvi ovi sokovi prirodni, ali evo, mi smo sad bili na pivi i dobro smo se rasladili. Pa da, definitivno se osjetio da su te cijene pomalo porasle. Mislim, možda se ne osjeti toliko zato što je sada prešlo u euro i to, pa ne skužiš, ali onda poslije kad si počneš računati domaće koliko sam ja eura, kad to malo preračunaš u kune, malo se začudiš da je to možda malo previše, ali to je taj zapadan put, valjda, ne znam. I ona famozna cijena sladoleda, pretpostavljam da si već čitao o tome, gledao cijene. Svi kažu da su previsoke, po 2 eura, čak i više. Pa ne znam, nisam ja u kuglice sladoleda, ono što si zadnje vrijeme uzimam, sad ću napraviti reklamu u toj kompaniji, to je ovaj mačo sandvič, to si ja u zadnje vrijeme češće uzimam, nisam uzimao kuglice. I taj mačo isto dođe 2 eura i mislim da se isplati. Rastu Celzijus i raste broj turista, pa tako rastu i cijene omiljenih nam ljetnih poslastica. Sastali smo ekipu koja je igrala odbojku i koja je nakon odigrane utakmice otišla pronaći adekvatan način rashlađenja. Neki su spas pronašli u sladoledu, a nekima je pivo ipak broj jedan. Zanimala nas je i kolika je cijena sladoleda, kupuješ u sladoled? Ne, sladoled ne kupujem, a cijena pića je 2,5-3 eura pive. To može jeftinije, može, ali dobro, nije ni preskupo. Koje cijene su ti previsoke? Riska, sve je visoko, nema tu više ništa jeftinoga. Hoće li neki sasvim uobičajeni proizvodi postati luksus, vidjet ćemo kroz narednih nekoliko mjeseci. Sve u svemu, postoje supstituti koji uvijek mogu zadovoljiti istu želju ili potrebu. Ljetni mjeseci i visoke vrućine kombinacija su koja značajno iscrpljuje i kućne ljubimce. Otežava im svakodnevne aktivnosti, a loše utječe i na zdravlje. S obzirom na to da su prekriveni dlakom preko cijelog tijela, pate čak i više nego ljudi. Psi se uvijek vesele šetnjama, no u ljetnim mjesecima one su veliki izazov. Znači, psi i mačke isto kao i ljudi. Držat se zatvorenog prostora u najvećoj vrućini podneva, šetnje nek budu ranije ujutro, kasnije na večer kad se i ohladi i okolina, ali i asfalt, što nam je zapravo veliki problem kod njih jer oni nemaju zaštitu za svoje šapice. Neka imaju uvijek dostupnu svježu vodu, probati ih rashladiti, ali pripaziti isto tako da ne idu na velike temperaturne razlike. Znači ne iz jako klimatiziranog prostora naglo na velike vrućine. Promjenjivo i nestabilno uz mjestimične pljuskove i grmljavinu, češće izraženije u noći te ponovno poslije podne. Lokalno se očekuje grmljavinsko nevrijeme uz jaki olujan vjetar. U Dalmaciji sunčanije, osobito na jugu, a na sjevernom dijelu u noći i ujutro ponegdje izraženi pljuskovi. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni i istočni, u gorju jugozapadni. Na Jadranu jugo i jugozapadnjak, prema večeri i jaka bura. Najniža temperatura od 15 do 19, na Jadranu od 21 do 27. Najviša dnevna temperatura od 24 do 28, na Jadranu većinom od 29 do 34 stupnja. Očekuje se pojačan promet te su mogući zastoji i vožnja u koloni na autocestama u smjeru mora i unutrašnjosti, osobito na autocestama A1 i A6, Zagrebačkoj obilaznici, autocestama A2, A4, A3 i A7, Krčkom mostu, na većini cesta u priobalju te u trajektnim lukama i pristaništima.
Povremeno će se voziti usporeno na dionicama gdje traju radovi, te na autocestama, na naplatama, prilazima, tunelima i u blizini odmorišta i čvorova. U većem dijelu zemlje bit će mokrih i skliskih kolnika od kiše. Na graničnim prijelazima s Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom i Srbijom očekuje se pojačan promet teretnih i osobnih vozila, te su tijekom dana moguća duža čekanja, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.